nas nalazi u klanju, pogledajte. I ulazimo u klanju. U ovom gradu od Vladajske se vode pravi Viagra, znači. Ta muška voda i od nje se pravi Viagra ovdje u klanju. A i djeca. Molim? A i djeca od te vode. Da, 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 da. Znači, gradić možemo vidjeti na planini Konjuh. Kažete, gospodine Rašu, kakvi su ljudi? Tako erektivni da je ne smijete pitati gdje je put za Sarajevo. Zbog ove vode? Pa, očito. Evo imaju djevojačku petlju. Izlazimo iz hladnja. Znači, evo dole je voda. Pa, hladnjska voda, vidite koliko je malo.